Iako se činilo kako ni četvrtog dana štrajka učenika srednje medicinske škole u Slavonskom Brodu neće biti pomaka, ipak je došlo do preokreta. Naime, održan je sastanak u županiji na kojemu je definirano kako do promjena može i mora doći. Danas smo obavili razgovor sa gospodinom Ivanom Šutalom, voditeljem Agencije za strukovno obrazovanje nakon ovo novo nastale situacije, pri čemu je gospodin naznačio da je njihova inspekcija nadzor izvršila uvid u organizaciju nastave i prakse učenika u medicinskoj školi i konstatirala da je ovakav način organiziranja nastave neodrživ. Što je bilo i ono što su učenici ponavljali. Nakon rasprave o mogućim modelima, zaključili smo da se do ponedjeljka izrade dva modela, gdje bi po prvom modelu bili učenici bi u tjednu imali u dva dana opterećenje s nastavom i praksom, a u ostale dane imali bi samo nastavu. Pri tome je predloženo da se nastavni sat smanji s 45 minuta na 40 minuta. Drugi model je raspored organizacije gdje bi prvi tjedan imali nastavu, a drugi tjedan praksu. Prava je to mala pobjeda za učenike koji su dobre vijesti priopćili kolegama i dobili ovakav odgovor. Ipak štrajk se nastavlja još sutra iz potpore drugima. Sutra ostaje prosvjed jer dajemo potporu drugim školama. Školske klupe tako bi ponovno trebale biti pune od ponedjeljka kada bi se jedan od dva modela trebao definirati. On bi se implementirao od drugog polugodišta. Meni je drago prije svega da su učenici zadovoljni, da njihova nastava može se odvijati bez ikakvih problema. Novi kurikulum koji je propisalo ministarstvo doista je otežalo odvijanje nastave i učenici su sa pravom svoj glas podigli. Smatram da se do ovog dogovora moglo doći na nekim nižim razinama. Prava je šteta što je do svega uopće moralo doći, no ponekad izbora nema. Ukoliko sve prođe prema dogovoru, ipak će ostati činjenice kako su pojedini u cijeloj priči nastradali. Budućnost je ipak najvažnija.